Bok svima i dobrodošli u Reci Peci kuhinju. Danas ćemo raditi jedan fantastični kremasti kolač kesten kocke sa bananama. Znači imamo u podlozi jedan fini biskvit sa orasima, imamo kremicu naravno od kesten pirea, banane površ svega, jako puno čokolade, slatkog vrhnja, mada vam ne nabrajam odmah sad na početku, vidjet ćete u toku izvede kako to sve skupa ide. Prije nego što krenemo miksati, pretplatite se na Reci Peci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili na vrijeme obavješteni o svim novim Reci Peci video receptima. Idemo mi sada miksati. Znači ovako, za ovaj biskvit treba nam 5 jaja i za početak ću razdvojiti bjelanke od žumanjaka. Jednostavno zato što, s obzirom da u ovom biskvitu ima i oraha, ima nešto malo i ulja, želim da ovo bude što onako pahuljastiji. A mislim da ću to postići upravo sa ovim, da razdvojim bjelanke od žumanjaka, pa posebno izmiksam bjelanke u čvrsti snijeg, a onda pomiješam sa svim ostalim izmiksanim namirnicama. Evo ga, od bjelanjaka sam napravila čvrsti snijeg, on će tu malo sačekati. Idemo sada ostatak smjese napraviti. Znači žumanjcima dodajemo svu predviđenu količinu šećera i vanilin šećer i izmiksamo da postane onako fino svjetlo žuto. Tako, sada nam je na redu masnoća, odnosno ulje. Znači dodamo ulje pa opet izmiksamo kako bi se to lijepo spojilo sa žumanjcima i šećerom. I sada su nam na redu ovi suhi sastojci, znači i prašak za pecivo, brašno, orasi i kakao. Ove sastojke dodat ćemo na dva puta i svaki put promiksati kako bi se ljepše sve skupa spojilo. I sada na kraju svega jednostavno dodamo ovaj čvrsti snijeg od bjelanjaka u ovu smjesu koju smo posebno izmiksali i sve lijepo ručno spojimo. Ručno umješavamo iz razloga da bi nam smjesa ostala što više onako pahuljastija. Znači sa mikserom bi se moglo dogoditi da nam smjesa onako padne, a to ne želimo. Znači sa kuhačom lijepo polako. I sada kada smo sve to ovako lijepo spojili, vrijeme je da biskvit ispečemo. Treba nam jedan lim srednje veličine u koji ćemo smjesu doslovno uliti. Jer vidite i sami kako je smjesa postala dovoljno rijetka da se ulije nakon što smo umješali one ulupane bjelanke u snijeg. Biskvitnu smjesu ravnomjerno rasporedimo po cijeloj širini lima u kojem će se peći i stavimo na pečenje. Ovaj biskvit peče se u pečnici koja mora biti prethodno zagrijana na 180 stupnjeva i peći ćemo ga nekakvih 20 do 25 minuta. Koliko ćete dugo peći biskvit ovisi o vašoj pečnici. Svakako provjerite nakon 20 minuta, upiknite u sredinu jednu čačkalicu i izvucite je van. Iako čačkalica ostane suha, znači da je biskvit dovoljno pečen. Dok nam se biskvit peče, moramo napraviti dvije stvari. Moramo napraviti čokoladnu glazuru koju ćemo preliti preko banana u kolaču i moramo napraviti kremu od kestena. Za početak idemo topiti za glazuru čokoladu sa nešto malo ulja, sa nešto malo maslaca kako bi postala potpuno tekuća. Radimo ovo prvo zato što mi se čokoladna glazura mora malo rashladiti. Vidjet ćete poslije zašto. Tako, čokoladna glazura nam je spremna, ostavit ću je sad ovako sa strane da se malo prohladi na sobnoj temperaturi. Dovoljno vremena imamo da napravimo i kremu od kestena. Treba nam znači kesten pire i treba nam maslac. Možete koristiti i margarin, ali svakako preporučujem maslac jer je puno, puno ukusnija krema sa maslacem. Maslac neka bude sobne temperature i prvo ćemo ga izraditi mikserom kako bi postao još onako kremozniji. I sada ćemo istim mikserom razraditi prvo ovaj kesten pire i sada ćemo mu dodati izrađeni maslac. Jedino što sada još moramo je spojiti maslac sa kesten pireom kako bismo dobili tu jednu finu, finu podatnu kremicu. I evo ga, naša kremica od kestena je gotova, znači malo ću još samo sa kuhačem ovako izraditi da budem sigura da na dnu negdje nije ostalo nešto nepromješano. Vidjeli ste i sami da je ovo prilično jednostavna krema, znači najobičniji kesten pire i maslac. S obzirom da ja koristim kupovni kesten pire koji već dođe zaslađen i dođe sa aromom ruma, ja nisam stavila ništa unutra jer mi je i dovoljno sladak i dovoljno aromatičan. Ovo možete napraviti sa svojim domaćim kesten pireom, znači u tom slučaju morate nabaviti kestene, morate ih skuhati, oguliti, propasirati, napraviti pire i to će biti odlično, samo što u tom slučaju morate dodati i malo ruma za aromu i naravno morate pošećeriti kako bi krema bila dovoljno ukusna.
Sve skupa dobro izmiješamo i još malo i gotovi smo. Moramo sačekati da nam se biskvit ispeče, što će biti jako, jako brzo. Nakon što nam se pečeni biskvit rasladio na sobnu temperaturu, možemo početi slagati naš kolač. Znači, prvo kremu podijelimo na dva jednaka dijela i rasporedimo kremu preko biskvita. Znači, ovako najlakše je u malim krpicama, kako bi se što lakše razmazalo, s obzirom da krema nije baš onako tekuća. Kada razmažemo taj donji dio kreme, vrijeme je za banane. Banane ogulimo i prerežemo ih po dužini na dva jednaka dijela i složimo ih preko kreme, tako da bude mali razmak između njih, znači nećemo banane gusto slagati jednu do druge. Banane pritom malo utisnemo prstima u kremu kako bi se što više onako priljubilo. I sada preko banana, a pogotovo u ove utore između banana, izlijemo ovu našu čokoladnu glazuru. Glazuru smo morali rasladiti na tu nekakvu sobnu temperaturu, upravo zato da nam se maslac koji je u kremi ne bi otopio. Znači, ovako sa jednom žlicom rasporedite u čokoladnu glazuru, znači ne preko svih banana, nego ovako na njihovim spojevima. Tako, i kada smo svu čokoladu potrošili, sada opet moramo sačekati da se ova čokolada stisne, kako bismo mogli staviti drugi dio kreme preko svega, a da bi se to što brže dogodilo, stavit ćemo kompletan kolač u hladnjak na nekakvih 10 do 15 minuta. Čokolada mora biti potpuno tvrda i tek onda krema dalje. I sada kada nam se ova čokoladna glazura dovoljno stisnula, moramo staviti drugi dio kremice. Da smo išli odmah stavljati kremu preko onako tekuće čokoladne glazure, to bi bila nemoguća misija. Mislim, stavili bismo mi gore kremu, ali bi se ona sva pomiješala sa čokoladom i ne bi to onda na kraju vizualno izgledalo upravo onako kako izgledati mora. Znači, sada je puno lakše i opet u malim hrpicama rasporedimo kremu i razmažemo je preko cijele površine. I što bi kesten pire bio bez slatkog vrhnja? Ništa. Znači, slatko vrhnje možete staviti 250 ml slatkog vrhnja ili 500 ml. Ja ovaj put evo imam 500 jer stvarno obožavam slatko vrhnje i savršeno paše sa kesten pireo u ovoj kombinaciji. Znači, slatko vrhnje rasporedimo preko cijele površine i poravnamo. I evo ga, naše kesten kocke s bananama su gotove. Ima malo više posla s njima, znači puno jednostavnije bi bilo napraviti neki kolač koji se ne peče, pa sve onako zbučkati, napraviti kremu, ubaciti unutra banane i kraj priče. Fini su i takvi kolači, ali ovo, sa ovako finim biskvitom, sa predivnim, predivnim kesten pireom, sa bananama u kombinaciji sa čokoladom, ljudi dragi, ovo je meni jedan od omiljenih kolača. Ja inače najviše od svega volim kremšnite, a na drugom mjestu što se slatkog tiče je kesten pire. Znači, ovaj kolač je vrh od kolača, molim vas probajte ga napraviti što prije. Napišite mi dolje u komentarima kako vam se svidjelo. Kada se kolač raskladi, a morate kladiti barem 1-2-3 sata u hladnjaku da bismo ga mogli narezati, posipat ćemo ga gore još sa čokoladnim strugotinama i to je to, poslužiti i uživati u stvarno vrhunskom okusu. Idem ga staviti na hlađenje. Mi se naravno vidimo neki sljedeći put. Bog svima!